Tako je, najprije želim dobrodošlicu na terene sportske nogometne akademije Konavle. Nogometna akademija Konavle dijeli od 2017. godine. Znači, okuplja djecu iz svih Konavala, uključujući znači sve klubove konavoske. Mi radimo skupa, radimo selekcije, imamo 12 stručnih trenera, 12 ekipa, treniramo znači na dva terena sa umjetnom travom i 4 velika terena koristimo za utakmice i tjedno imamo nekakvih 30 termina, a vikendom nastupamo u 12 utakmica imamo tjedno, što je 12 ekipa, i to je za nas jedan lijepi broj i stvarno sam ponosan na to. Znači, negdje oko 250 djece je u našem trenažnom procesu. Umjetna trava je za nas spas, evo, nepojmljivo je to sad zamisliti kako je to bilo prije, i ne mogu uopće zamisliti na koji način bi se odvijali treninzi bez ovoga što sad imamo. Naravno, ovim putem želim zahvaliti svima koji su sudjelovali izgradnji ovog objekta, i to nam je glavno, i kažem, to je naša baza i jednostavno tu smo svi svaki dan praktički od 3 sata do večernjih sati do 22 sata, tako da konstantno smo tu, koristimo maksimalno i eto, tu smo i radimo i samim tim i postižemo uspjeh. Tako je, znači, kao vidite i sada, znači, imaju teren, ima rasvjetu i u slobodno vrijeme se tu i drugi rekreativci zabavljaju, vam reći, i također vikendom, ako se teren ne koristi za natjecanje, ga ustupamo i za rođendane. Ja konkretno treniram kategoriju starih pionira, to je U15 kategorija koja se natječe u drugoj dalmatinskoj ligi. I to je, evo, već niz godina putujemo po Dalmaciji, praktički do Splita, i vrlo smo zadovoljni, liga je zanimljiva, mislim da je dosta razvojna, tako da može se pokazati dosta, i mislim da to mladićima koji to ovdje treniraju puno znači. Pa ne bi odvojao generacije. Znači, u svakoj generaciji ima talentirane djece, i bilo je i bit će. Tako da i bilo je i prije, i neki igrači su, i moram reći, i direktno iz Akademije Konavle pošli u neke klubove. Ne bi sad spominjao, ali sigurno imamo igrači koji su pošli u Hajduk i Lokomotivu. A s druge strane imamo i dosta igrača koji naprave jedan korak prema Goš Dubrovniku, gdje imamo suradnju, i svakako da djeca koja imaju ambicije više idu skalin više prema Gošku. Pa mi svi koji radimo tu svakodnevno se educiramo i svakodnevno želimo biti bolji. Ja mislim da na taj način jedino možemo raditi ovo, jer inače nema smisla. Znači, em što to svi mi volimo, svakako da mi svakog treninga, kao i djeca, tako i mi učimo. I mislim da svakodnevno čovjek treba učiti i samim tim će biti bolji. Tako je, ovdje upravo završio trening ekipe U11. Sad iza ima utakmica U9 kategorije, dok istovremeno na velikom terenu trenira kategorije U15. Evo, meni je ovo treća sezona u Nogometnoj akademiji Konavle. Priključio sam se tu na poziv voditelja Marija Matića kad sam se ozlijedio, i nakon prestanka mog aktivnog igranja, pa evo sad sve do operacije, priključio sam se, znači, radu s djecom, gdje sam iznimno zadovoljan. Ove sezone sam zadužen za U11A selekciju akademije. To je momčad koju sam preuzeo na početku svoga, eto, vam reći, trenerskog puta, dok su oni bili U8 kategorija. Kostur cijele ekipe, ostao tu. Nakon toga
kako svake godine radimo te selekcije, priključilo mi se još par djece i mogu reći da je ovaj uzrast u 11 veoma, veoma zanimljiv, pogotovo ovako za mlade trenere, jer je to je neki spoj malog nogometa i vamo reći privikavanje na veliki nogomet, znači nešto između futsala i nogometa. Oni ove godine igraju kao sve ostale županije u Hrvatskoj, to je do sad u našoj županiji bilo u 10, ove godine je to službeno u 11 uzrast. Igraju na terenu 7+1, dakle 7 igrača i golman. I evo ja sam ove godine zadužen za A selekciju, to je, ja moram reći, u tom uzrastu najbolji izbor igrača što se našoj akademiji trenutno nudi. Pa evo, s obzirom da sam ja još poprilično mlad i da evo, nadam se da nakon operacije se planiram i ja malo vratiti, ponovno igrati. Super je s djecom raditi. Mislim da svakome ko se vidi u nogometu preporučujem da prvo krene sa najmlađima. Naravno, to bude malo, tu si u isto vrijeme i mama i tata i brat i sestra i učitelji, oni ponekad još uvijek umjesto treneru reče učiteljice i tako. A šta da vam kažem, super, zanimljivo i svakome bi preporučio. Što ovaj uzrast u 11 se bazira samo na Dubrovnik i okolicu. Tako da meni uz fakultetske obveze je pa evo i ovu trenersku edukaciju. Trenutno mi je ovo ekstra zanimljivo jer eto, mogu skupiti sve to u svoje planove, tako da još neko vrijeme bi se vidio u OEM-u, pa ne znam, možda jednog dana sa nekakvim daljnom edukacijom, polaganjem trenerskih licenca i možda prijeđe na nešto više. Općenito, mislim, od kad se akademija napravila za sve nas momke koji smo vamo reći od malih nogu trenirali u Konavlima, vrhunska je stvar što se akademija spojila 4 kluba u jedno. Tako da sad imamo, vamo reći, što je voditelj rekao, bazen igrača, veći broj, veća konkurencija, pa i nama trenerima za selekciju, za izabra kvalitetnije ekipe. A mislim, što se tiče uvjeta, ovo je u odnosu na prethodne godine za djecu koja dolaze vrhunska stvar, jer sad dolaze zime, znate sami kako su zime ovdje kad ima bure, kad ima vjetra, trenira na umjetnoj travi ili negdje u blatu je velika razlika. Tako da i djeci se može priuštiti kvalitetniji trening i kvalitetni uvjeti i mislim da je i roditeljima lakše kad znaju gdje pošalju dijete i eto, da su dosta bolji uvjeti nego prethodno. Naravno, uvijek može bolje, ali ovo je veliki korak naprijed u odnosu što smo, vamo reći, mi imali prije. Danas se završilo jako dobro, igrali smo utakmicu, pobjedili smo 3-0, bio sam sretan i odavno sam već počeo igrati nogomet i obožavam ga, ne mogu ga prestati igrati. A reci mi, od svih nogometaša, ko ti je najdraži nogometaš? Ronaldo. A zašto Ronaldo? Sviđa mi se. Imam brata Marka Janović i on isto trenira nogomet, zna jako puno nogometu i on mene malo uči. A kako ti je tu akademija nogomet Konavli, kako je trenirao ovdje na umjetna trava? Lijepo, fore igrati, može radi što god hoćeš, malo trčimo, razgibavamo se i zabijamo golove. Znači, bio sam profesionalni nogometaš i sad, pošto sam prekinio nogometnu karijeru, došao sam tu, vratio se doma u Čilipe i želio sam raditi samo s djecom malom, 7-8 godina i sad tri puta tjedno treniramo. Tako da, to mi je veliko zadovoljstvo. Godinu i pol dana, znači kad sam prestao igrati profesionalno, onda sam odmah preuzeo taj najmlađi uzrast. Uvjeti su puno bolji
nego kad smo mi igrali ovdje, tako da sad djeca imaju sve preduvjete da mogu normalno trenirati i normalno raditi. Ma ima dosta talentirane djece, samo bi ja volio kad bi bio nekakav klub ovdje u našoj ovoj regiji da mogu djeca se koja su malo bolja, da se mogu kroz taj klub razvijati. Tako da to bi bilo još bolje, ali sve u svemu sretan sam samo iz tog razloga, zato što su sva djeca iz Konavala ujedinila se i napravila jednu akademiju, tako da se niko ne odvaja, tako da budu svi skupa. Jer smo mala općina i mali smo dio, tako da mislim da bi morali biti svi skupa. Počeo sam sa 7 godina, mislim da sam to volio malo prije više, ali i sad isto volim. Počeo sam zato što me tata upisao jer vidio da sam dobar igrač i tako to. Pa dobro je trenirati, volim kad je vjetar i kad je kiša, malo više znate ono izazova, možda će biti još više. Mnogo me trenira već 6 godina, to mi je bila životna želja jer sam gledao Ronaldo kad sam bio mali. Na umjetnoj travi me trenira super jer trenira već 6 godina. Ja treniram 7 godina, super mi je trenirat, a počeo sam da nešto onako radi sporta da treniram i radi zabave. Da, puno nas je, sad kad idemo po putovanjima, tako do Svinja, nas otpada trojica nažalost, ali treba zaslužiti. Ma dobro je sve, ima nas dosta, ima dobra ekipa i super je.